U programu radija koji se sluša i gleda na Dubrovačkoj televiziji danas na blagdan Pepelnice ili kako mi to volimo reći čiste srijede, ugostili smo dragog nam gosta Don Ivicu Pervana, kancelara Dubrovačke biskupije, ali i župnika Župe Svetog Spasa u Mokošici. Don Ivica, dobar vam dan. Dobar dan vama. Ja ću reći našim i gledateljima i slušateljima. Ma kako ste vi to odmah sve naučili, kako je. Mi smo sada u kantunu na Stradunu. Svi nas gledaju i slušaju. Evo. I to vjerujte ne samo u gradu, nego diljem nam lijepe naše, a nekad i šire. Začudili bi se. Raduje me. Drago je i meni to čuti. Don Ivica, naravno da je razgovor s povodom, iako je nama, naglašavam i podlačim, uvijek drago vas vidjeti, ugostiti. Ali razgovor je s povodom. Rekli smo Pepelnica, čista srijeda, početak Korizme. Korizma kao takva često se interpretira možda ne u pravom smislu riječi, nekako se iskrivljuje to njeno pravo iskonsko biblijsko značenje. Što da. Bi to bilo? Ma, sam termin, sama riječ korizma u hrvatskom jeziku dolazi zapravo iz latinskog quadragesima, a to bi značilo četrdesetnica ili 40 dnevlje, 40 dana. Kada je riječ o ovome 40, mislim da i taj broj zapravo treba protumačiti, jer ljudi će govoriti o 40 dana, 40 godina. Zapravo, biblijski gledano, mi ne gledamo na vrijeme u smislu dana ili godina, nego na onaj broj koji je znakovit. Jel? Prije svega imamo da je evo, izraelski narod, i to je nekako najupečatljivije i najčešće se ta epizoda iznosi kao podstrijeh samoj korizmi, a to je 40-godišnji izlazak izraelskog naroda iz egipatskog sužanjstva prema obećanoj zemlji, zemlji Kanaanu. S tim da, kad je riječ o 40-godišnjom izlasku, to je takozvani veliki izlazak, jer izraelski narod je imao i takozvanih malih izlazaka, pogotovo kada je bilo riječi o pokopima patrijarha, kada je bilo priča o izlasku prinošenja žrtava, ali ovo je znači bio veliki izlazak kada je sav narod krenuo prema onoj obećanoj zemlji koju je Bog predočio izraelskome narodu, odnosno obećao da će ga izvesti. E sad kada čovjek gleda distancu od Egipta do Kanana, to nije tako veliko topografski gledano, međutim, što se događalo, ne bi sada htio zamarati niti vas, niti gledatelje, slušatelje s cijelom ovom pričom izlaska izraelskog naroda. Zapravo, Bog je htio da kroz toliko vrijeme, 40 godina hoda, izumre ona generacija koja je bila opterećena starim običajima ili egipatskim loncima, kako mi to volimo reći, i htio je da zapravo čist narod uđe u obećanu zemlju. Tako da zapravo većina od onih koji su krenuli iz Egipta su pomrli. A istodobno se i rađalo. Jer zapravo život. Kad pogledate izraelski narod, oni su najviše rađali onda kada su bili najviše pritisnuti nevoljama. Tako da evo, mali broj je onih koji su bili u Egiptu ušlo i u obećanu zemlju. Kad je o broju 40, imamo također da je za vrijeme općega potopa kiša padala 40 dana i 40 noćiju. Također imamo u Starom Zavjetu broj 40 kod proroka Ilije, da je 40 dana hodio do gore Horeba, gdje je onda imao onaj susret sa Jahvom koji ga poziva da, kad mu kaže što ćeš ovdje Ilija. Međutim, evo to je nekako ukratko rečeno ta priča o broju 40 godina i dana. Međutim, kada je riječ o Novome Zavjetu, onda je zapravo riječ o Isusovom postu od 40 dana. I naša korizma ima zapravo uporište u Isusovom postu, Isusovoj molitvi, kada se on povlači u pustinju. Naprimjer, mi kada imamo izvješće, evanđelska izvješća o Isusovome krštenju, onda evanđelja kažu da nakon krštenja Isus ode u pustinju. Ovdje se pripremati za javno djelovanje, za javni nastup. To je znači čovjek od 30-ak godina. 30-ak godina je živio u skrovitosti. A onda nakon krštenja u Jordanu, koje je obredno krštenje,
odlazi u pustinju, da se i sam, rekao bih, što tješnije, što bolje poveže sa Bogom Otcem u duhu ljubavi, a onda evo krenut će u javno djelovanje 3 godine do svoje smrti. Poznato nam je da je Isus imao za vrijeme posta i molitve u pustinji i kušnje kojima se on odupirao i odupru, zahvaljujući prije svega Božoj milosti, očevoj ljubavi, ali isto tako i svojoj volji. Tako je. Evo i mi smo sada sa ovim današnjim danom ušli u našu korizmu, u našu duhovnu pripravu, ne za naš javni nastup, ali jest za pobjedu koja je zapravo u Uskrsu. To je evo taj naš duhovni korizmeni hod, 40 dana, naglasak se stavlja na post, na molitvu i djela ljubavi ili milosrđa. Dakle, prava pokornička priprava za blagdan Uskrsa. Tako je. Znate, meni osobno, ako smije biti osoban, korizma je doista jedno jako vrijeme. Mi imamo liturgiju, govor o jakom liturgijskom vremenu, o vremenu slavlja ili blagdana, jer uvijek velikim slavljima bilo Božiću, to je advenat, odnosno Uskrs i uskrsnom vremenu je korizma, imamo i znači pripravu. I korizma je doista jedno jako vrijeme, ne samo jako kao što ga liturgija imenuje jakim vremenom, nego je to vrijeme u kojem čovjek doista, ulazeći u korizmu, ulazi zapravo i pozvan ući u sebe. Pogledati doista gdje sam ja u odnosu prema mome Bogu kao vjernik. Ja sad govorim vjernicima i kao vjernik. Znači, gdje sam ja u odnosu prema Bogu? Što je to što mene udaljuje od moga Boga? Koliko sam se ja udaljio od moga Boga? A korizma je zapravo vrijeme kroz ovu molitvu, kroz ovo čišćenje, kroz ovo suosjećanje prema drugima i s drugima, da se ja ponovno susretnem s Bogom, da se ja susretnem sa mojom zajednicom, crkvom kojoj pripada, ma u konačnici da se ja susretnem sa samim sobom. Točno. I zato kaže, dok je nekako došašće ono vrijeme euforije, svjetala, poklona i svega druga, ipak je ovo vrijeme i mislim da stvarno vjernici moraju učiniti sve da sačuvaju korizmu, jer neću da se bojim, ali živimo u vremenu kada je nekako sve iskomercijalizirano, tako da smo možda na neki način, ako smijem biti slobodan tako reći, i korizma je u opasnosti da bude iskomercijalizirana, da nam se ukrade ono što ona prvotno jest, a i došašće isto tako pokorničko vrijeme. Točno. Čovjek, ja mislim da je zapravo problem sa nama, jer čovjek ne voli baš previše pokor. Nemoj me tegoba, nemoj me odricanja. Uglavnom nam je, odrekli smo se već, evo, uglavnom svega, takva su opravdanja, uglavnom da, među svima nama, nerijetko svi primijenimo u tom. Baš sam vas htjela pitati, Donivica, smisao korizme. Nerijetko čujemo, pa evo ovih dana se stalno putem raznih medija postavljalo ljudima, prolaznicima, slučajnim na ulici, čega ćete se odreći? Nije smisao, čini mi se, korizme smanjiti 1 do 2 konfekcijska broja, dakle odreći ćemo se slatkoga, žene, neki će se odreći cigareta, inače pošasti koja je stvarno. Dakle, nije smisao takvog odricanja, nego odricanja jednog koje bi osnažilo duh čovjeka. Tako je, tako je. Mislim da moramo imati jasnu poziciju s koje krećemo. Stvari moramo staviti na svoje mjesto. Korizma svakako nije vrijeme, pogodno vrijeme, što ste rekli, da bismo smršavili, da bismo, ne znam, javno pred sobom govorili čega smo se odrekli. Točno. Na kraju krajeva, Sveto pismo kaže, kad postiš, ne budi smrknut da drugi primijete kako ti postiš. Znači, budi nasmijan. Ne moraju drugi primijetiti, jer ako ti to pokazivaš, kaže, kakva ti je plaća kod nebeskoga Oca? Da. Znači, ono što činimo, bilo post, kaže, kad moliš, ne trubi pred sobom, nego zatvori se u svoju sobu i u skrovitosti svoje sobe moli. Ne treba i sad svi vidjeti kako ja šetam i molim krunicu ili, ne znam, čitam Sveto pismo ili ja kao svećenik molim časoslov. Ili isto tako kad činiš,
ne mora ti znati ljevica što čini desnica. Znači, čini da te ljudi trebaju sad vidjeti, hvaliti, aplaudirati ti kako si ti evo dobar. Nego korizma, ne bi volio govoriti o korizmi kao o vremenu jer se ja neminovno nečega moram odreći. Zašto ne bismo okrenuli malo drugačije pa reći? Evo, korizma je vrijeme molitve. Ću se ja odricati molitve? Tako je. Naprotiv, tako ja bi trebao intenzivirati svoju molitvu. Trebao bi imati bolju kvalitetu svoje molitve. Imati redovitiju svoju molitvu. Uz to, ako i kako moguće, kao obitelj, imati zajedničku obiteljsku molitvu. Kad je riječ o odricanju, znači, trebam se ja sada ostaviti čaše vina ili aperitiva. Ma ne moraš se odreći toga. Ali daj da doista razum vlada. I druga stvar, nemojmo zaboraviti našu dušu. Sve što činimo, činimo radi naše duše, radi spasenja svoje duše. Čovjek u ovome našem vremenu ima, rekao bih, vremena misliti na sve i svašta, ali se samo pitam koliko u tome vremenu mislimo na spasenje duše. Jer Bog nas nije u ovaj svijet poslao da bismo u ovome svijetu živjeli i u ovome svijetu završili. Nego rađajući se, započinjemo kraljevstvo nebesko, započinjemo naše spasenje, živeći ovozemaljski život. I on se nastavlja nakon ovozemaljskog života u vječnosti. A to je ono zašto smo zapravo stvoreni i to je ona žrtva Krista Gospodina koju je izvršio i učinio radi našega spasenja. On je zato išao u smrt da bi nas otkupio, nas spasio i s Bogom Ocem zauvijek izmirio. Don Ivica, već ste odgovorili na puno toga što sam ja mislila postaviti pitanje, no to je tako i očekivano. Vratimo se možda na trenutak, evo baš na današnji dan. Pepernica, čista srijeda, početak same korizme i priprave za veliki blagdan Uskrsa. Vrlo često se različito o poimanju, pa opet naravno ljudi nekako to prilagođavaju sebi, post i nemrs, na pepelnicu čistu srijedu. Pa kažu, ono, nije važno, ne jede se meso i mesne prerađevine, ali zato možemo do mile volje uživati u svemu drugome. Nije ni u tome bit. Tako je, tako je. Znači, pepelnica. Sama riječ govori da je govor o pepelu. Što je zapravo pepel? Pepel je ništa. Prah i pepel. Ništa. Ima ni vrijednost. Nikakvu. Ali na ovaj dan liturgija predviđa da se spali palmine grančice, maslinove grančice, ili već zavisi od kojega podneblju, o kojem podneblju govorimo, one biljke koje su bile korištene na cvjeticu prošle godine, da se one spali i da se od tog pepela, da se taj pepel znači blagoslivlja i da se njim posipaju glave. Imaju dvije najčešće formulacije koje svećenik izgovara kod pepeljanja puka Božjega, to je obrati se i vjeruj evanđelju. Tako je. Ta je, ja bih rekao, lijepo zvuči. Točno. I druga je koja nas malo zdrma. Upravo, kaže, spomeni se. Sjeti se čovječe, da si prah i da ćeš se u prah vratiti. Tako je. Ja mislim da vjernik se ne bi smio bojati. Čovjek se ne bi smio bojati. Ali da bi se trebali upitati. Tako je. Tako je. Znači, ja sam na ovome svijetu prolaznik. I morao bi tako svoj život živjeti da se može reći ostavio je iza sebe neizbrisiv trag. Živio je dobrim životom. Znači, evo, ovaj dan je poziv čovjeku na obraćenje. I nema ga na kugli zemaljskog tako dobroga da bi mogao reći ja nemam potrebe raditi na sebi. Svako od nas ima itekako puno raditi na sebi. Ali s ovim pozivom čovjeku na obraćenje, na prisjećanje prolaznosti, želi ga se potaknuti, daj ovo vrijeme koje je pred tobom, živi intenzivnije s Bogom. Poziv je na post i nemrs. Vidite, u našoj vjeri, i u našoj zapravo crkvi, ja bih rekao, imamo tanak post. Što ću reći tanak? Obvezan samo dva dana u godini. Točno. Čista srijeda i Veliki petak. Tako je. Ja se sjećam u jednoj župi na Veliki petak kažu koliko vina, toliko krvi. Ja, neka mi niko ne zamjeri,
ta izreka je zapravo đavolsko djelo. Ja znam da su ima riječi teške, ali mislim da ponekad moramo doista koristiti tešku terminologiju da bismo doprli do ljudi koji su ogrezu nekim stvarima. Na veliki petak pit i napit se i doći na obred velikoga petka pjan. Pa ljudi moji, o čemu govorimo? Tako je. Kada je riječ o čistoj srijedi, posti nemars. Što je zapravo post? Post je dnevno, u tome danu, jedan puta dosita jest. Nemrs, sama riječ kaže, ništa tako mrsno, je. Ništa mesno. Tako je. To ne znači da ćemo danas, nećemo jesti janjetinu, ali ćemo zato jesti brudet od škrpina ili ne znam ti hobotnicu na salatu, pa će biti, znači mi smo stvarno onda izgubili smisao, pobrkali smo lončiće, kako bi se reklo, što se tiče posta. Ma zapravo, ma svi mi znamo i što je post i što je nemrs. Samo želimo, ja bih rekao, malo mudrovat. Izgubili smo malo i mjeru, moj Donivica, čini mi se. A poslušajmo samo što su naši roditelji, naše djedovi i bake, u kojima često volimo govoriti kad nama odgovara, kako su oni postili i kako su oni nemrsili. Ma ako su možda na čistu srijedu pojeli malo kruha, jest. Čak ni mliječni proizvoda, tako. Ni jaje. Ja se sjećam, moja pokojna mama nam je govorila, ne može se jesti kad se posti jaje jer ima kap ulja i kap masti. Jel? Znači, kako to ostane? Evo vidi, to ostane, tako je. Znači, Bogu hvala, danas je lako postiti i ne mrsiti. Ima voća, ima povrća, skuhaš, malo salate, ma niko od nas neće umrti. Naravno da neće. Naravno, tu su i posebna izuzeća, ipak. Tako, kad je bolest u pitanju, nema onda nikakvih crkvenih zakona, tako. Jer čovjek koji je bolestan, on ne podliježe ovim zakonima i normama, jer zdravlje, što se kaže, na prvom mjestu. Ne može čovjek biti na teškim lijekovima, primati nekakve terapije, a reći danas je čista srijeda. Ne obvezujete čista srijeda, jedi i pij slobodno. Drago mi da smo uspjeli ovako ove neke stvari razjasniti. Tijekom 40-dnevne korizme i odricanja postoji onih 6 nedjelja. Nekako ljudi ne razmišljaju o tome, ali je jako lijepo zaznati. Mi uvijek se nekako referiramo na onu cvjetnicu. Toliko nam je draga cvjetnica, ta naša palma na neđeja, kako je ovdje volimo nazvati. No ima i jedan svoj slijed početak. Pa hoćete li nam kratko malo i o tome reći, da se podsjetimo i na to? Da. Pa evo, prva nedjelja, ja moram priznati da je to terminologija koja se rijetko koristi. Pogotovo u jednom vremenu, ja mislim da je ona bila zaboravljena čak, a sad se pomalo izvlači, da je prva nedjelja čista. Očito vezana je za čistu srijedu, jer je najbliža čistoj srijedi. Je. Druga je nedjelja pa čista ili prečista. Doista se želio naglasiti da je vrijeme korizme intenzivno započelo i da smo u njega već dobrano uronili i da doista trebamo ga živjeti. Treća je nedjelja bez imena. Znači, ovo jednostavno nije dobila ime, za razliku od ova koja će doći posljednje četvrta, koja je zapravo na sredini korizmenog hoda. Tako. I ona želi reći, evo, ovo si vrijeme koje si već proživio ili proživjela, znaš i sam kako si ga živio, evo nas na sredini. I ako do sada nisi živio ono čisto, prečisto ili pa čisto, ajde trzni se sad. Još je nade. Evo, ima još vremena, još ima nade. Peta je nedjelja gluha nedjelja. Ja sjećam da je to evo nedjelja kada se sakrivaju križevi, kada se nekako uronilo se, duboko se uronilo u tajstvo korizme, sve smo bliže velikome petku. Naravno sam, evo, ja bih stavio na veliki petak. Tako je. A onda evo dođe cvjetnica, slavni Kristov ulazak u Jeruzalem, kada mu se jeli kliče, hvali ga se i slavi, da bi se za 5 dana evo, govorilo raspni ga i propni ga. Rekoh malo prije da naglasak stavlja na veliki petak, koji je doista prebogat, ako tako mogu reći, liturgijskim obilježjima, liturgijskim slavljem.
To je jedini dan u godini kada nijedan od nas svećenika ne slavi svetu misu i nema slavljanja svete mise, ne samo svećenici, znači ni biskupi, ni papa. To je dan kada, primjerice, biskup skida svoj prsten sa ruke, nema ga na ruci, jer je to dan kada smo doista pozvani uz onaj post Velikoga petka i Nemrsa, još više pokušati, evo su obličiti se, pokušati unijeti se, ako smijem reći, u Kristovu kožu toga dana. I da ja kao vjernik pokušavam s njim živjeti taj dan. Onda evo, dolazi jeli smrt, dolazi grob. Volim uvijek reći miris truleži zemlje, utroba zemlje, a to je taj grob u koji on ušao da bi i na taj način pokazao koliko je blizak čovjeku. A onda nakon te patnje, te muke, te smrti, tog razapinjanja, toga, te truleži zemlje, groba, dolazi zora uskrsnuća, zora pobjede i to je zapravo vrhunac. Naglasak stavljam na Veliki petak. Tako je. Na Veliku subot, prije toga Veliki četvrtak, dan ustanove Euharistije svećeničkog reda, ali vrhunac svega je uskrs. I to je ono za što se mi pripremamo. I potrebno je proći evo, sve ove etape zajedno s Kristom da bismo mogli osjetiti ljepotu radosti uskrsnuća. Onaj ko nije korizmeno vrijeme živio i bolje rečeno koji se nije trudio živjeti, nije uopće nastao, bio indiferentan, ne može osjetiti radost uskrsa. Uskrs zasigurno nije niti ne znam ti po običaju, ni pince, ni ne znam ti koja sve jela. Lijepo je da imamo i to, daleko od toga, ali to nije smisao uskrsa, jer ako nismo uspjeli otkotrljati kamen s našega srca, naše duše, onda Krist u meni nije uskrsno, ne može uskrsno, ne da neće, nego ne može, ja mu ne dopuštam, jer on uvažava moju slobodu. Ali ako sam ja ostao zarobljen onome svome svijetu i svijetu onome, prije korizme pa i kroz korizmeno vrijeme, za mene uskrs može biti ono vanjsko obilježje, mogu biti falsi osmijesi na licima, ali nema duhovne radosti. Tamo gdje nema duhovne radosti, doista onda je sve isprazno. Mislim da ste na pravi način nekako zaključili ovo naše jutrošnji razgovor u našem programu Dubrovačke televizije. Vjerujem da smo bar na neki način uspjeli mnogima, ako ništa, ne objasniti, nego ih podsjetiti na neke stvari, na one prave iskonske vrijednosti koje se vezuju upravo uz vrijeme koje je sa današnjim danom započelo, dakle put korizme, put prave pokorničke priprave za blagdan Uskrsa. Hvala vam, Don Ivica, što ste uspjeli izdvojiti vrijeme, jer znam da je vaše isto tako opterećeno brojnim obvezama. Bogu hvala. U pravu ste da je puno obveza tu, ali prije svega moje poslanje kao svećenika biti koliko je moguće više sa čovjekom, s narodom. Isto tako evo i govoriti ono što je moje poslanje da govorim. Tako evo koristit ću još jedan puta priliku zaželjeti i vama i svim našim gledateljima i slušateljima da doista nastavimo ovu korizmu živjeti korizmeno, ne zaboravljajući na petke. To je dan u korizmi kada smo također pozvani ne mrsiti. To je isto dan kada imamo pobožnosti križnih puteva. Pa evo, kako tko može i gdje tko stigne, dobro je da sudjelujemo u ovim pobožnostima, jer to su, ja bih rekao, male duhovne obnove, tjedne, koji nam pomažu da još bolje doživimo radost Uskrsa. Pa evo, svima želim sretnu, Bogom blagoslovljenu i plodonosnu korizmu, korizmeni hod. Hvala vam lijepa, Don Ivica. S nama je jutros u programu radija koji se sluša i gleda na Dubrovačkoj televiziji bio Don Ivica Pervan, inače kancelar Dubrovačke biskupije, ali i župnik župe Svetoga Spasa u Mokošici. Hvala vam lijepa još jednom i vjerujem da će biti prigode i za neke nove susrete. Ako Bog da, Bogu hvala i slava.